Dobro jutro! Kao jedino registrirano riječno kupalište u Hrvatskoj, dobitnik zlatnog cvijeta i turističkog cvijeta, Foginovo proživljava svoje treće zlatno doba. U 19. stoljeću analize su pokazale da je koranska voda ljekovita i tada je plaža vrdjela gostima. U 70. i 80. godinama prošlog stoljeća Korana je bila pretjesna da primi sve vikend turiste, a ta slika sve je češća posljednjih nekoliko godina nakon novog uređenja kupališta. Ono što je najbitnije je da je Korana iznimno topla, a svakodnevno se mjeri kakvoća, tako da se možete kupati u rijeci koja je praktično za piće. Kupanje nije jedina zabava koja se nudi posjetiteljima. Manifestacija koju vrijedi izdvojiti je riječno kino, ali i brojni sportski sadržaji. Pozdrav svima, ja sam Sunčica, voditeljica Zumba fitnessa u udruzi Riverdance Karlovac. Ovo su moje djevojke koje vidite u pozadini. Već 6. godinu za redom na Foginovom kupalištu u Karlovcu vodimo animaciju Zumba fitnessa. Pozvani ste svi koji god želite. Mi smo više nego oduševljeni kad imamo što više kupača, što više plesača sa nama, tako da pridružite nam se, ovdje smo u tjednu i za vikendom i nikada nije kasno za doći na Foginovo kupalište. Uz ples tu su i brojni sportski turniri na novim terenima. Nudi se odbojka na pijesku, trčanje, bicikliranje, košarka, vježbanje u vodi i još mnogo sportskih sadržaja. Grad organizira školu plivanja u suradnji sa Mačevalačkim klubom na način da uključujemo djecu koja se znaju održavati na vodi 2 puta tjedno i to traje do kraja zapravo ljeta, do kraja kupališne sezone. Važno je zbog toga što je to jako dobra potpora i razvoj sporta dalje, a i zbog toga što imamo rijeku koja je tako, eto, kao bazen usred grada. Škola plivanja namijenjena je osobama s posebnim potrebama i osobama s invaliditetom, tako da i oni su uključeni. Da biste bezbrižno uživali, s vama je cijeli dan spasilačka služba. Ponosno ističu da su prvi u Hrvatskoj dobili novu napravu za spašavanje. Funkcionira na daljinsko upravljanje, ima turbinu koja pokreće tu plutaču i znači ona se spasioć će imati komande s kojom će s njom moći manevrirati dovoljno srećene osobe. Spasioc ipak i treba ući u vodu, znači jedan spasioc upravlja na tornju s njom, a dok drugi spasioc i dalje mora plivati jer ljudski kontakt je ipak i dalje ljudski kontakt. Probali jesmo i sada ćemo lagano početi vježbati s njom i da se usavršimo spašavanje sa plutačom. Ova sezona je krenula lijepo, znači sunce je tu, kupača imamo, ali za sada nismo imali nikakva utapanja trenutno. Ali htio bih samo napomenuti za roditelje, znači oko 1 do 2 stvarno UV zrake su jake. Molio bi roditelje da, znači kad dolazi sa malom djecom da se drže hlada, da djeca budu namazana sa kremom za sunčanje i tako. I dalje je sve besplatno na Foginovom kupalištu, jako puno udruga i više od 1000 kupača praktično po danu. Svi su pozvani u Karlovac, od hostelskih, hotelskih smještaja, privatnih. Sve se može rezervirati internetom u konačnici. Sezona. Prošle godine je nije bilo, ove godine će biti valjda 3 vruća mjeseca, tako kažu. Dođite!